Jako su nas podsjetili na to da se skrivamo, da smo okovani židovi, prikovani za jedno mjesto, bez ikakvih prava, ali s tisućama obveza. Svjedočanstvo o odrastanju židovske djevojčice u okupiranoj Nizozemskoj za vrijeme Drugog svjetskog rata. Skrivanje je sada uobičajen pojam, kao što su prije bile tatine papuče koje su stajale ispred peći. Život u zatočeništvu i bijedi. Više ništa ne odgovaram. Liježem na divan i spavam kako bih skratila vrijeme, tišinu i užasan strah, jer se oni nikako ne mogu ubiti. Godine straha. Koraci u kući, u privatnom uredu, u kuhinji i tada koraci na našim stubama, zatim škripanje pomične police. Sada smo gotovi, rekla sam, i vidjela sam kako nas još iste noći odvodi Gestapo. Godine nade u bolje sutra. Jednom će taj strašni rat ipak proći. Jednom ćemo ponovo biti ljudi, a ne samo židovi. Tko nam je to nametnuo? Tko je nas židove učinio iznimkom od svih ostalih naroda? Tko nas je do sada pustio da toliko patimo? Najpotresnija priča o strahotama nacističkih zločina iz pera 14-godišnje djevojčice Ane Frank. Želim nastaviti živjeti i nakon svoje smrti. Jednom ćemo ponovo biti ljudi. U svakom slučaju, poslije rata želim objaviti knjigu pod imenom Skrovište. Pitanje je hoću li uspjeti, no u svakom slučaju za to će mi poslužiti moj dnevnik. Čitajte na lektire.škole.hr. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.